cierto, que a ti se toma. Que a veces hay un bar, júbilo blado. Gospodo, drage glinjanke i glinjani, cijenjeni gosti i uzvanici, postoje trenuci u ljudskim životima kada se moramo zaustaviti i pokloniti žrtvama koje su položene kako bi nadolazeće generacije mogle nastaviti svoj ljudski hod. Neka naša šutnja pokaže žal i bol, ali ponos koji osjećamo za sve njih. Laka im hrvatska zemlja i slava im. Dame i gospodo, kultura je najprimjereniji način obnove duha i zaloga trajnosti onoga za što smo se opredijelili i borili. Zašto se prije točno 20 godina, nakon što su potrošeni diplomatski argumenti, na 600 km dugoj bojišnici pokrenulo gotovo 200 tisuća hrvatskih vojnika za konačnu slobodu. Netom završenom svečanom sjednicom Gradskog vijeća Gline prisjetili smo i svečarski ton dali Danu pobjede i domovinske zahvalnosti, Danu hrvatskih branitelja, Danu grada Gline i jubileju 20 godina vojno-redarstvene operacije Oluja. Svoj časni i dostojanstveni čin prisjećanja ove mlade hrvatske demokracije nastavit ćemo ovdje kod suze. Spomen obilježja svim stradalnicima domovinskog rata na glinskom području. Suza, kao budući simbol grada Gline, umjetničko je djelo akademskog kipara Pere Jelisića i arhitektice Ane Ivšić, koje sublimira više od 1000 dana patnje, žrtve, terora, okupacije rodnih glinskih domova, ali istovremeno suza je i kapljica vode koja nagovještava život novih generacija. Dame i gospodo, cijenjeni gosti i uzvanici, dragi prijatelji grada Gline, dobrodošli u središte Gline, u ulicu Tomislava Roma, mladog hrvatskog policajca stradalog prilikom napada na glinsku policijsku postaju 26. lipnja 1991. Dobrodošli u ovaj povijesno posvećeni prostor, komadić lijepe naše bremenit čašću i slavom, vojnom etikom i snagom hrvatskih postrojbi. Dopustite mi da među nama danas okupljenima uz suzu izdvojim i pozdravim Udrugu roditelja poginulih hrvatskih branitelja i Udrugu udovica domovinskog rata. Pozdrave upućujem gospođi Vesni Nađ, zamjenici ministra branitelja Republike Hrvatske.
Pozdravljam i gospodina Ivana Šanteka, zastupnika u Saboru Republike Hrvatske. Pozdravljam počasnog građanina grada Gline, generala u mirovini, gospodina Petra Stipetića. Pozdrave upućujem i našim dragim gostima, njegovom gospodstvu Agusu Sardjanu, veleposlaniku Indonezije. Njegovom gospodstvu Hyung Won Suhu, veleposlaniku Republike Koreje. Njegovom gospodstvu Kamilu Kasijevu, veleposlaniku Republike Azerbajdžan. Pozdravljam gospodina Vladu Plasana u ime udruge gradonačelnika i načelnika Republike Hrvatske. Pozdravljam gospodina Tonija Petrovića, zamjenika načelnika policijske uprave Sisačko-moslavačke županije. Pozdrave upućujem Don Markušiću, osnivaču Azijsko-pacifičke gospodarske komore. Pozdravljam fra Juru Stipića, predsjednicu gradskog vijeća grada Gline i izaslanicu župana Sisačko-moslavačke županije, gospođu dr. Sanju Štingl-Vlašić. Pozdrave upućujem i našem domaćinu, gradonačelniku grada Gline, gospodinu Milanu Bakšiću. Pozdravljam također sve gradonačelnike i načelnike koji su se odazvali pozivu domaćina, hrvatske branitelje, predstavnike udruga, županijske i gradske vijećnike, crkvene velikodostojnike, predstavnike policije, vatrogasaca, predstavnike medija, kao i sve građanke i građane grada Gline. Vojno-redarstvena operacija Oluja kruna je Hrvatskog domovinskog rata, završni hod pobjedničke Hrvatske vojske i zasigurno jedan od povijesno najznačajnijih događaja od stoljeća sedmog. Tu činjenicu, kao i ponos, valja prenositi kako nama koji smo je živjeli i preživjeli, tako i generacijama koje rastu ili će tek doći. Prvim riječima takvog naboja i sugestije uz ovu veličanstvenu suzu posvetit će doktorica Sanja Štingl-Vlašić, predsjednica gradskog vijeća grada Gline i izaslanica župana Sisačko-moslavačke županije, gospodina Ive Žinića. Izvolite. Dame i gospodo, dragi gosti i uzvanici, drage glinjanke i dragi glinjani, odajmo danas na ovom mjestu posebno zahvalnost i poštovanje sa posebnim pijetetom za sve žrtve. Nikada se neće pronaći dovoljno uzvišene, dovoljno ljubavlju ispunjene, dovoljno dobre riječi da vam se iskaže sva ljubav i zahvalnost. Nikada se neće moći napisati stihovi s kojima se može reći hvala dovoljno dobro kako zaslužujete. Vrijeme prolazi. Godine kao s vjetrom odlaze u prošlost. Sve se mijenja. Puno toga se pokorava vremenu. Ali kao što pjesma kaže, moj križ svejedno gori, tako i naše sjećanje gori za vas. Za ljude koji su svoj život darovali za domovinu, kažem darovali, jer je vaša žrtva opravdana. Majke, žene, kćeri i očevi su plakali, ali se svaka suza pretvorila u zvijezdu koja sjaji za vas, u slobodu koju danas uživamo, u osmijeh za svaki novi život, rođen i stvoren u našoj mladoj domovini Hrvatskoj. Vaša je borba srušila sve okove i razbila sve ćelije. Strah, sumnja, tuga i jad pretvoreni su u radost. Možda nekome ne znače puno ove riječi i misle da se gubitak ne može nadomjestiti. Znajte da je to ponosni gubitak i da je svaka kaplja krvi dostojna,
da ih danas slavimo i da trajno odajemo počast svima koji su je prolili za nas i za našu domovinu. Od nas se više ne traži toliko, tek da živimo dostojni njihove žrtve. Neka im je vječna slava i hvala. Hvala lijepa. U njedrima svih naših gradova jedna je stijena. Stijena pradvjedova, Hrvatska od vijeka vjekova, kako kažu stihovi Stine Pradjedove. U Glini o njoj skrbi i nju već 6 godina štuje gradonačelnik gospodin Milan Bakšić. Poštovani sugrađani i sugrađanke ovog našeg divnog grada Glina. Danas neću pozdraviti sve, iako znate da ste mi svi u srcu, ali pozdravit ću najviše obitelji poginulih hrvatskih branitelja, roditelje, udovice i sve oni koji u svom srcu nose naše najmilije. Pozdravljam i sve preživjele hrvatske branitelje kojima su prijatelji, susjedi, rođaci i kolege proveli s njima dane u rovovima i na kraju dali ono najviše što su imali, a to je njihov život. Prošlo je 20 godina, 22, 24, 25. Nema našeg Darka, nema našeg Tihomira, ni Ivana nema, ni Jane, ni Stjepana. Bio je jedan mali, mali dječačić po imenu Ivan, ni njega više nema. Sjetimo se Joševice, Glinskog Novog Sela, Donjih Jama. Nema naše Jane, nema naših susjeda, prijatelja, nema naše rodbine. Danas govorimo i roditelji i djeca govore za ovim stolom, za ovim ručkom, za Uskrs i Božić je bio naš otac. Tamo je sjedio naš sin. Ostalo je samo sjećanje. Ostale su, suze su ostale. Ponekad sakrivene, ponekad u tajnosti, da ne vide oni drugi, suze koje kaplju, kaplju i ponekad usahnu. Ali zato smo mi danas ovdje, da otkrijemo ovu suzu za sve naše najmilije, da se uvijek sjetimo njihovih života i da ona zauvijek žive u našim srcima. Zato smo ovdje. I da ova suza koja se polagano pretvara u izvor, izvor vodu koja teče, teče da živi naša Hrvatska, teče da živi naš grad Glina, i da žive sva naša sjećanja na umrle branitelje i sve civile ovog grada. Neka im je hvala i vječna slava. Hvala lijepa gradonačelniku. Mentalna podloga razvoju grada je individualizam, osobitosti i duhovni nemir pojedinca. Najskromnije pripadati onoj vrsti ljudi koji tragaju za kvadraturom kruga, koji love sfingu, žele pronaći i dati potporu onima koji pronalaze putove budućnosti. Sada će nam se obratiti naša draga gošća, gospođa Vesna Nađ, zamjenica ministra branitelja Republike Hrvatske. Poštovani domaćini, uvaženi gosti.
gosti, srdačno vas pozdravljam u ime ministra branitelja Predraga Matića, svoje osobno ime. Djela govore više od riječi, a umjetnička djela najviše govore. Ova suza će nas podsjećati da su hrabri hrvatski branitelji, oslobađajući Republiku Hrvatsku, dali svoje živote, ono što su jedino imali. To će nas podsjećati da buduće generacije budu im vječno zahvalne na ovoj i prelijepoj zemlji, zemlji Hrvatskoj. Zato sjećajmo se uvijek s pijetetom. Neka im je vječna slava i hvala. Neka živi Republika Hrvatska. Hvala lijepa i zamjenici ministra branitelja Republike Hrvatske, gospođi Vesni Nađ. Nikada neće saznati što je sve moguće onaj koji ne lovi i ne iskusi nemoguće. Neće prepoznati svoju ljudsku zadaću, svoju slobodu i odgovornost, jedini temelj novog u čovjekovom opstojanju. Riječi ohrabrenja i potpore stižu nam iz naše pjesme Vila Velebita, koju će izvesti vokalni ansambl Kvirin iz Siska. Našeg roda diko, tvoja slava jeste nama sveta, tebi Hrvatiko, ti bilo Velebita, ti našeg roda diko, živila, premila, živila, premila, živila. Hajduka, ti bilo Velebita, ti našeg roda diko, živila, premila, živila, premila, živila. Kontinuitet je iznimno važan. Današnji i sutrašnji dan koji korijenje imaju u jučerašnjem danu. Da bismo opstali, moramo imati kulturu jer je ona nosivi stup opstanka svake nacije i naroda. Ona nas uči i definira jer zna sve o našim vrijednostima i namjerama. Dame i gospodo, na ovome smo se mjestu prisjetili onih divnih ljudi koji su svojim životima zaštitili svoje sugrađane od boli i opasnosti. Njima u spomen i trajno sjećanje želimo ovom simboličnom i nebrojeno lijepim asocijacijama obojenom suzom reći neizmjerno hvala. Čast da otkriju spomenik glinskim stradalnicima Domovinskog rata za neovisnost Hrvatske uz asistenciju turopoljskih bandijera pripala je očevima palih hrvatskih branitelja, gospodi Janku Liscu i Ivanu Klobučaru, dok će hrvatsku trobojnicu ovijenu oko suze razvezati i u riznicu svojih uspomena pohraniti sin poginulog hrvatskog branitelja, Ante Lisac.
Tišina iz trube Marka Hrastovskog, kao i imena koja ćemo sada čuti iz usta Antonije Šašo i Ljerke Iharoš, zalog su kako nikada neće doći do trijumfa razmjenskih tržišnih vrijednosti nad životnim vrijednostima. Imena onih koji su mislili i vidjeli svoj grad u budućnosti i koji su založili svoje živote kako bi njegovo sutra predali nama u ruke. Prvo ćemo poslušati imena stradalih hrvatskih branitelja s područja grada Gline. Ilija Abramović, Josip Antolović, Damir Borić, Marko Borić, Jandre Borić, Stjepan Bukovac, Ivan Cestarić, Janko Dejanović, Nikola Dujmić, Stevo Dujmić, Josip Dvorneković, Nikola Fabac, Ivan Frković, Vlado Goršeta, Stjepan Grahovac, Andrija Grgić, Ivan Gregurić, Ivan Grudenić, Ivan Horvatić, Ivica Jažeta, Janko Kaurić, Stjepan Kaurić, Antun Kaurić, Ivan Kežman, Branko Klasnić, Franjo Klobučar, Stjepan Krkač, Tihomir Klobučar, Stjepan Kušan, Darko Lisac, Ivan Likarević, Nikola Majstorović, Ivan Malinac, Ivan Mareković, Nikola Marenković, Ivan Medved, Slavko Milatović, Stjepan Mileković, Boris Medved, Miljenko Medved. Željko Muža, Gordan Osonički, Vladimir Paropatić, Zlatko Radočaj, Stjepan Radočaj, Stjepan Raf, Žarko Raf, Tomislav Rom, Zvonko Romarić, Stjepan Rožanković, Branko Rožanković, Zlatko Rožanković, Mirko Smolčić, Darko Srbić, Ivan Sremić, Rajko Starčević, Franjo Sučec, Ivan Šimanović, Nikola Šoštarić, Josip Šoštarić, Nikola Šubarić, Vinko Udorović, Branko Uzelac, Milan Valent, Ivan Vidnić, Nikola Vlašić, Josip Vidnić, Ivan Vranić, Đuro Vučićević, Josip Zgurić, Pavao Zgurić, Milan Zgurić, Vladimir Žagar. Stradali civili s područja grada Gline. Mara Antolović, Jana Babić, Kata Bačurin, Slavica Bartolić, Mara Belčić, Kata Benković, Slavica Benković, Ana Bogović, Stjepan Borić, Mara Božurić, Zvonko Brdarić, Štefica Brdarić, Marica Brkašić, Marica Brkašić, Ankica Bubaš, Jela Bunjan, Pavao Ceković, Ljuba Cerjak, Luka Cerjak, Jela Cestarić, Mato Cestarić, Josip Cestarić, Nikola Cestarić, Slavica Crnković, Mara Cvetković, Josip Cvetković, Janko Dejanović, Jana Dobrenić, Stjepan Dobrenić, Josip Dobrenić, Josip Dobrenić, Stjepan Drvodelić, Dragica Drvodelić, Mara Dujmić, Štefica Dujmović, Stjepan Dvorneković, Jana Fabac, Nikola Fabac, Ivan Fabac, Stevo Fabac, Kata Fabijanac, Bara Filetić, Ivan Frković, Kata Gašljević, Ana Gašparević, Jaga Gašparević, Mara Gašparević, Cvijeta Grahovac, Jana Grahovac, Kata Grudenić, Ivan Grudenić, Tomo Hodalj, Stjepan Horvatić, Antun Hrgović, Stjepan Jakovljević, Nikola Janković, Milan Kapac, Janko Kaurić, Ivan Kaurić, Ivan Kaurić, Nada Kaurić, Jana Kaurić, Kata Kaurić, Jana Kireta, Jaga Kirin, Pavao Klarić, Ana Klarić, Jana Klasnić, Ljubica Klasnić, Nikola Klasnić, Grga Klasnić, Jana Klasnić, Kata Klasnić, Josip Klobučar, Mio Krakar, Sofija Kramarić, Gina Kreštalica, Kata Kreštalica, Đuro Kreštalica, Mato Kreštalica, Nikola Kreštalica, Ilija Krkač, Jalža Krković, Pavao Krznarević, Stjepan Kušan, Milka Kvakić, Marija Lamza, Mirko Likarević, Milan Liković, Jaga Lucić, Josip Lukač, Slavko Majstorović, Ivan Mareković, Slavko Maričković, Ivan Medved, Dušan Metikoš, Stjepan Mihaljević, Božidar Miklečić, Jela Milatović, Mara Milatović,
Kata Milčić, Bara Mileković, Verica Mileković, Živko Milošić, Nikola Mlađenović, Mato Mlađenović, Marta Modronja. Antun Modronja, Ljuba Muretić, Ana Muža, Ivan Naglić, Ankica Nogić, Petar Nogić, Milka Osonički, Pavao Paladinić, Ivan Palajić, Jaga Panežić, Ana Papić, Jadranka Paropatić, Ana Pavić, Petar Pavić, Gojko Pavlović, Stjepan Pavušek, Mara Pavušek, Luka Pavušek, Jana Pereković, Bara Pereković, Milan Petrović, Petar Petrović, Kata Piškor, Josip Piškor, Zvonimir Piškor, Stjepan Popović, Milka Protulipac, Barica Rakas, Katica Rastovski, Agata Remer, Mara Rohak, Kata Rohak, Mara Rohak, Ivan Rohak, Nikola Roksandić, Jaga Rom, Nikola Rom. Milka Rovišan, Stjepan Rovišan, Mara Rožanković, Stjepan Rožanković, Anka Sedlarić, Stjepan Sever, Jana Silaj, Stjepan Sučec, Kata Šantek, Mara Šantek, Mara Šantek, Stjepan Šantek, Bara Šeperac, Ljubica Šiftar, Ivan Šiftar, Marija Šiftar, Luka Šiftar, Marija Šiftar, Pavao Šiftar, Milka Šimunović, Luka Školneković, Mara Školneković, Ana Škrinjar, Milka Škrinjar, Katarina Škrinjar, Ljubica Škrinjar, Pavao Škrinjar, Jaga Škrljac, Slavica Šoštarić, Janko Šoštarić, Andrija Šoštarić, Kata Šoštarić, Slavica Šoštarić, Jana Šoštarić, Nikola Šoštarić, Jana Špoljarić, Stjepan Štajdohar. Kata Štajdohar, Kata Štajdohar, Ljuba Štajdohar, Stjepan Štajdohar, Bara Štajduhar, Jaga Štefančić, Slavat Kalčević, Ivan Trdenić, Nikola Uzelac, Ivan Vidnić, Josip Vidnić, Stjepan Vidnić, Nikola Vrbanac, Nikola Vrbanac, Blaž Vrbanac, Roža Vrbanac, Ana Vučičević, Zora Zagorac, Nikola Zagorac, Pavao Zgurić, Barica Zibar, Vladimir Žagar, Stjepan Žinić, Josip Žinić, Milan Žutić. Nestali s područja grada Gline. Jaga Babić, Kata Bartolić, Roža Bartolić, Mara Bartolić, Josip Begović, Osman Behrami, Dragan Belčević, Mara Belčević, Ivan Benković, Ivan Bradarić, Kata Bradarić, Đuro Brdarić, Josip Bubaš, Jana Bukovac, Željko Cestarić, Zdravko Cestarić, Jaga Cestarić, Jaga Cestarić, Jana Cestarić, Mato Cestarić, Roža Cestarić, Agata Cestarić, Bara Cestarić, Bara Conjar, Josip Dobrenić, Janko Dobrenić, Milka Dobrenić, Pavao Dobrenić, Milka Drvodelić, Mara Dujmić, Josip Dvorneković, Darko Dvorneković, Slavica Dvorneković, Janko Fabac. Marica Fabac, Nikolina Fabac, Željka Fabac, Josip Gašljević, Milan Grahovac, Tomo Hodalj, Ivan Horvatić, Kata Horvatić, Janko Hrgović, Janko Hrgović, Bara Hrgović, Mara Ivanić, Kata Ivanović, Milka Jandrić, Bara Kaurić, Kata Kireta, Mato Kireta, Mara Krakar, Barka Kreštalica, Milka Kreštalica, Stjepan Krkač, Luka Krpačić, Marta Krpačić, Mara Kuštreba, Katica Kvakić, Pero Kliković, Jaga Lucić, Mara Marinović, Bara Mavrlja, Dragica Mavrlja, Ivan Mavrlja, Stjepan Mavrlja, Mara Mileković, Ana Mileković, Jela Milošić, Bara Milošić, Bara Muretić, Bara Muža, Zvonko Nemačić, Nikola Nogić, Jana Olija, Bara Panežić, Kata Panežić, Tomislav Paropatić, Ivan Pereković, Slavko Petarčić, Jaga Piškor, Janko Popovčić, Josip Presker, Jana Rakas, Anđelko Rapić, Dragica Rastovski, Nikola Regić, Bara Rohak, Josip Rohak, Stanko Rožanković, Jaga Rožić, Milka Rožić, Zorica Sukalić, Ivan Sulin, Antun Supan, Pavao Šiftar, Ivan Šimanović, Kata Šimanović, Katica Šimanović, Mara Šimanović, Marica Šimanović, Mato Šimanović, Pavao Šimanović,
Luka Školneković, Josip Škrinjarić, Pavao Škrinjarić, Mara Šnajder, Darko Šolić. Milan Šoštarić, Bara Šoštarić, Josip Šoštarić, Milka Šoštarić, Mara Šoštarić, Milka Šoštarić, Jela Šporčić, Evica Štajdohar, Vlado Štefanić, Ivan Štimac, Kata Tovunac, Milan Valent, Bara Vidnić, Jela Vidnić, Jelka Vidnić, Kata Vidnić, Josip Vranić, Jana Vrbanac, Jela Vrbanac, Mara Vrbanac, Ilija Vrbanac, Kata Zagorac, Kata Zgurić, Josip Zgurić, Jaga Žinić, Jaga Žinić, Stjepan Žugaj. Neka im je vječna slava i hvala. Stari su mudraci davno rekli kako je za čovjekovu sreću dovoljno malo kruha, komadić sira, vino ili voda, te dobro društvo, pogotovo blagoslovljeno. Blagoslov spomen obilježja stradalnicima Domovinskog rata podarit će župnik župe Svetog Ivana Nepomuka u Glini, Ivica Mađer. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, Gospodin s vama. Braćo i sestre, obratimo se Bogu Ocu milosrđa, poniznim prošnjama za našu braću i sestre, za sve žrtve Domovinskog rata s područja grada Gline, kojima smo podigli ovo spomen obilježje. Da im dobra djela primiš, molimo te, Gospodine, usliši nas. Da im grijehe dobrostivo oprostiš, molimo te. Da im milostivo dadeš pristup u vječni život, molimo te. Pomolimo se i za sve one koji trpe zbog gubitka ovih pokojnika, da ih u njihovoj tuzi utješiš, molimo te. Da ih u napuštenosti ispuniš mlinom svoje ljubavi, molimo te. Da im uvećaš vjeru i učvrstiš nadu, molimo te. Pomolimo se i za nas koji smo još na putu ovoga života, da srca naša k nebeskim željama uzdigneš, molimo te. Ove prošnje završimo molitvom Gospodnjom. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo, Mario. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vijekova. Amen. Pomolimo se, svemogući vječni Bože, ti zajedno gospoduješ nad živima i nad mrtvima i smiluješ se svima za koje unaprijed znaš da će vjerom i djelom biti tvoji. Ponizno te molimo da oni za koje odluči smo moliti i koji su se već preselili u vječnost, po zagoru svih svetih tvojih i po tvojom milosrđu, zadobio oproštenje svih svojih grijeha. Po Kristu, Gospodinu našem. Pokoj vječni daruj im, Gospodine. Počivali u miru Božjem. Ovu blistavu ljetnu dnevnu svjetlost ugradit ćemo sada i u milosrđe i blistavi pijetet stradalnicima čija smo imena upravo čuli. Vijence njima u čast i slavu položit će sljedeća izaslanstva. Udruga roditelja poginulih hrvatskih branitelja Glina. Yes.
slijedi izaslanstvo Udruge udovica poginulih hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata Glina. Ministarstva branitelja Republike Hrvatske vijenac će položiti gospođa Vesna Nađ, zamjenica ministra branitelja. Vijenac polaže i gradonačelnik grada Gline, gospodin Milan Bakšić, sa suradnicima. Tu je i počasni građanin grada Gline, gospodin general Petar Stipetić. Izaslanstvo gradskog vijeća grada Gline predvodi predsjednica gradskog vijeća gospođa dr. Sanja Štingl Vlašić. Izaslanstvo policijske uprave Sisačko-moslavačke županije predvodi zamjenik načelnika gospodin Toni Petrović. Izaslanstvo grada Petrinje predvodi gradonačelnik Petrinje gospodin Darinko Dumbović. Ispred Udruge gradonačelnika i načelnika Republike Hrvatske svijeću će položiti gospoda Vlado Plasan, gradonačelnik grada Novska, i Josip Mišković, gradonačelnik grada Popovača.
Svijeću u počast stradalnicima polaže i predstavnica općine Lekenik, zamjenica načelnika, gospođa Marica Zlobović. Vijenac polaže i Udruga hrvatskih vojnih invalida Domovinskog rata Ogranak Glina i 20. Domobranska pukovnija Glina. Slijedi nam izaslanstvo Udruge hrvatskih branitelja Domovinskog rata policije Sisačko-moslovačke županije, podružnica Glina. Vijenac će položiti Udruga hrvatskih branitelja liječenih od PTSP-a Sisačko-moslovačke županije. Vijenac uz suzu polaže i Hrvatsko društvo logoraša srpskih koncentracijskih logora, podružnica Sisačko-moslavačke županije. Svoj vijenac pridružit će i Udruga Feniks obitelji nestalih hrvatskih branitelja. Vijence polažu i izaslanstva političkih stranaka Hrvatske demokratske zajednice. I na kraju izaslanstvo Hrvatske socijalno-liberalne stranke. Thank you.
Dame i gospodo, jedna od važnih životnih vrijednosti onoga što nas određuje kao ljudska bića je sućut i pijetet za druga ljudska bića. Suza je zalog da iznova gradimo i sagradimo povjerenje čovjeka prema čovjeku. Suza je djelo akademskog kipara gospodina Pere Jelisića, kojeg sada pozivam ovdje kraj njegovog dijela i molim za nekoliko riječi. Dragi građani i svi prisutni, želim vam se svima zahvaliti kao autor ovog dijela na svojoj prisutnosti što ste uveličali ovaj veliki dan, koji je velik ne samo za vas, nego i za mene posebno, jer se ovakva dijela često ne otkrivaju. Moram samo reći nekoliko riječi šta me rukovodilo u izradi ovog dijela, odnosno moju osnovnu ideju. Bilo mi je jako važno da dijelo živi, da ne bude samo za ove naraštaje, nego za naredne naraštaje. I zbog toga sam pristupio najjednostavnijoj likovnoj formi pročišćenih linija koje će izraziti moju želju, a to je da iskaže jasnu poruku koja naglašava veliku tragediju, a u isto vrijeme da to djelo da nagovještava jednu svjetliju, bolju budućnost. To sam riješio u ovoj suzi, koja je suza čitavog naroda za sve nestale u ovom ratu. A u isto vrijeme ta suza kao kap čiste vode daje nam jednu nadu, jedan optimizam u bolju i sretniju budućnost za sve naraštaje koji dolaze. Hvala vam još jednom. Hvala lijepa autoru suze, akademskom kiparu Peri Jelisiću. Dovoljno smo dugo na svijetu i dovoljno razumni kako bi mogli svjedočiti o rascjepkanosti onoga što smo nekada smatrali cjelovitim bićem. Kad god izađemo na ulicu iz svojih kuća, imamo dojam da je zrak šuma isukanih sječiva što nas neopazice komadaju, stvarajući brojne inačice one samosvojne osobe kakvom nas smatraju. Da se ne bi dogodio baš potpuni rasad, da nam se svaki problem učini malim i rješivim, dovoljno je da se samo malo izdignemo iznad njega. A to je itekako moguće u okrilju Božje kuće. Stoga vas sve pozivam u crkvu svetog Ivana Nepomuka, nebeskog zaštitnika grada Gline, na svetu misu koju će predvoditi župnik župe svetog Ivana Nepomuka, Ivica Mađer. Hvala vam najljepša i uživajte u ostatku ovih proslava u povodu Dana grada Gline i obljetnice vojno-redarstvene operacije Oluja.
Da mu služe